Znači, kao voditeljica službe za epidemiologiju zaraznih bolesti, da smo posljednjih dva mjeseca zamijetili učestalije simptome kod naših najmlađih sugrađana koji bi ukazivali na mogući pertusis, odnosno hripavac. Kasnije će doktorica Kalitena reći o mogućnostima dijagnostike koju smo mi uveli u našem Zavodu za javno zdravstvo sukladno evo, praćenju epidemiološke situacije. Trebala je s nama biti još i doktorica Pavićić-Ivelja sa infektologije, no dežurna je tako da je ostala na svom radnom mjestu. Mi svi zajedno surađujemo i u našim međusobnim kontaktima vidjelo se da postoji određeni broj djece koji imaju kliničku sliku, male djece dojenčadi koji su bili i hospitalizirani na našem infektološkoj klinici. Svi su dobro, nije bilo nikakvih loših ishoda, svi su znači pravilno liječeni, ali je utvrđena dijagnoza hripavca, odnosno pertusisa. Sad će reći nekoliko riječi naša doktorica Brzović koja je vodila i vodi odjel za nadzor nad cijepljenjem pa je upućena u cijelu situaciju. Znači još konkretnije vezano za pobol, što je neuobičajeno u odnosu na prethodne godine, osobito u ovom ljetnom periodu smo zabilježili do sada, znači 9 oboljele hospitalizirane necijepljene dojenčadi, još 21 oboljelo dijete od 1 do 6 godine života, 5 školske djece i do sada 2, odnosno 3 roditelja. Znači, najviše oboljevaju najosjetljiviji, to su necijepljena, novorođenčad, dojenčad. Novorođenčad i malo dojenčad do 2 mjeseca se i ne može cijepiti, ali do 7. mjeseca života mogu primiti redovne 3 doze cijepiva koje će ih zaštititi od hripavca. Još se docijepljuju nakon godinu dana i još jedna doza nakon 5. rođendana. Kompletno cijepljeno dijete je zaštićeno i naravno ne bi trebalo oboliti ili će oboliti sa puno blažim simptomima bolesti. Što se tiče cijepljenja u našoj županiji, nažalost tu stojimo vrlo loše i nije i za očekivati je nekako bilo i da nam se pojavi širenje ove bolesti. Za sada su to obiteljska grupiranja, ali imamo i slučajeva pojedinačnih za koje ne znamo izvor bolesti. Obuhvati za DTPR, odnosno primo vakcinaciju, u prošloj godini 22. su bili oko 86%, dok su docijepljivanja, znači ovo prva godina života i peta su značajno nižu, znači oko 76-72%. Ti obuhvati u našem gradu Splitu u kojem bilježimo većinu ovih oboljelih su još značajnije niži. Većina populacije je ovo područje, šire područje Splita. Osim ovih DTPR loših obuhvata, znači izuzetno niskih, u odnosu na prethodnih 10 i više godina kad su iznosili 95% i 90% je značajno poražavajuće. I mi svi zbog toga ovim putem i kada se pojavljuju bolesti koje nismo bilježili dugih 20 godina zahvaljujući visokoj procijepljenošću, sada se ponovo suočavamo sa problemima i bolestima koje ne bi trebali imati jer nam se djeca slabo cijepe. I zato pozivamo naše roditelje da svoju djecu dovedu na redovna cijepljenja kod svojih pedijatara. Znači od 2. mjeseca života, odnosno 3. do 7. redovno 3 doze u primoj vakcinaciji, još 2 doze u docijepi i onda nam neće biti bolesti, onda nam neće biti širenja bolesti na ove najosjetljivu populaciju, znači na ove najmanje koji zahtijevaju hospitalizaciju, koji nerijetko imaju komplikacije bolesti i do onih najtežih i nekad čak i smrtne ishode. Jer smo mi u Hrvatskoj, moram vam reći, u prepandemijskom razdoblju, kad je bilo godišnje prosječno oko 90 oboljelih, govorim za Hrvatsku, imali 2 smrtna slučaja, odnosno 2 dojenčad je umrlo. To hoću reći koliko je bolest ozbiljna kod ovih najmlađih. U skladu sa statistikom koju je iznijela naša epidemiološka služba su i moja iskustva sa terena, dakle iz ambulante primarne, pomalo nas brine sad ovaj broj djece koja se javljaju sa simptomima
koji postavljaju sumnju na hripavac. Brinemo se zbog onih koji su najosjetljiviji, znači necijepljena dojenčad. Ono što svakodnevno susrećemo, dakle teža klinička slika, brži nastup bolesti, ne gotovo uvijek, nego uvijek budu komplikacije koje se razviju jako brzo. Najčešće je to teža upala pluća koja zahtjeva hospitalno liječenje. Znači, roditelji imaju svoje razloge, znači za necijepljenje koji u 99% budu neopravdani. Uglavnom su loše informirani, informiraju se sami preko Googla. Treba ih, znači, istaći da je svako cjepivo bolje nego nikakvo, da se izbjegnu teške kliničke slike i teški ishodi bolesti. Slično je i sa drugim vrstama cijepljenja, znači cjepivo za ospice. Roditelji posebno dugo odgađaju to cjepivo iz neopravdanih razloga. Znači, trebaju se javiti pedijatrima da odradimo cjepivo i da izbjegnemo ove situacije. Evo, osim ovog edukativnog do sada tijeka ovog priopćenja što smo se sastali, osnova svega je ta povećanje zdravstvene prosvjećenosti svih nas zajedno. Nitko nije imun na predrasude, pa često i zdravstveni djelatnici neke činjenice krivo tumače, odnosno osobne stavove iznose kao relevantne, a oni to nisu. Želimo evo malo više o ovoj temi, općenito zaraznim bolestima, nisu zarazne bolesti nestale. Dok god bude ljudi, čovječanstva, bit će i zarazni bolesti. Vidjeli smo koliko nas je ovaj COVID potpuno zatekao i što nam je napravio, ne samo nama, nego cijelom svijetu. Mi sad mislimo o hripavcu jer smo ga uočili, jer smo ga identificirali, a doktorica Kaliterna će evo reći nešto o pretragama koje ćemo mi ponuditi našim liječnicima u sustavu primarne zdravstvene zaštite, od pedijatara pa do obiteljske, kako bismo mogli i identificirati i različite druge uzročnike, jer smo svjedoci da je nakon COVID-a se potpuno situacija promijenila i da su nam se virusi naglo počeli širiti, ali isto tako i bakterije, pa je streptokok kulminirao isto ove godine sa jako lošim kliničkim slikama kod pojedinih osoba i teškim ishodima. Znači, evo, mi zbog toga u korak sa evo epidemiološkom situacijom uvodimo i nove pretrage o koje će nešto reći doktorica Kaliterna. U startu moram reći da sam ponosna na to koliku službu vodim. Mi smo jedna od najvećih mikrobiologija u Hrvatskoj, tako da smo uvijek spremni na nove izazove i bavimo se dijagnostikom već bolesnih. Znači, ovo sve do sad je bilo nešto u preventivi. Moram reći da smo započeli s COVID-om na samom početku u 3. mjesecu 2020. zato što smo bili spremni, jer mi sad ove godine, evo upravo 20 godina slavimo molekularne dijagnostike, počeli smo 2003. naravno sa spolno prenosivima, sa HPV-om i tako, tu smo već isprofilirali panele što nam je prvo, što dodatna dijagnostika, a sad kad je kolegica ukazala na pertusis, uključili smo osim COVID-a influenza A i B koju smo radile prošle godine i RSV-a, uključili smo nove panele, znači nekako bi se najviše mogao ove godine tražiti respiratorni panel koji uključuje 8 respiratornih virusa i vjerujem da će biti interesantan pedijatrima, najviše u cilju, ono što je nama mikrobiolozima možda važnije nego drugima, da se ne daju nepotrebni antibiotici. Moram istaći da 90% respiratornih infekcija je uzrokovano virusima. I uvijek mislim da netko ko radi u laboratoriju treba brzo trčati na posao i da izdati negativan nalaz kad se tiče respiratornih infekcija, zato što moramo upravo ukazati da ne daju antibiotike. Smo zbog toga davanja antibiotika najviše u pedijatrijskoj skrbi, jer se sva boji za dijete, to je tako normalno, podigli rezistenciju u našoj državi, mislim i u cijelom svijetu, tako da smo došli do situacije da nekad za neke bakterije više nemamo izbora za antibiotsku terapiju i to je potpuno nedopustivo da nam u današnje vrijeme pacijenti umiru od infekcija. Mislim da je to zbog toga bitno. Ne što će oni liječiti ove respiratorne viruse, nego da zaključa da se ne radi o bakteriji, da ne trebaju davati antibiotik. S druge strane,
imamo bakterijski panel koji bi uključivao 7 bakterija koji su najčešće u stvari uzročnici pneumonije, koji će možda više biti zainteresirani obiteljska medicina jer više pogađa adolescente i odraslu populaciju, tako da će to, mislim, na našem webu postoje upute za uzorkovanje, tablica s popisom pretraga u kojima je točno navedeno koje su vrste pretraga koje se nude, iz kojeg uzorka, u kojem transportnom mediju se transportira, na koji način i za koliko dana očekuju rezultat pretrage. Što se tiče molekularnih, one su, mislim, dosta brze, one se mogu za jedan dan dobiti rezultat, ovisi šta radimo, koji dan, kako bude više pretraga, radit ćemo svaki dan kao što i neke druge radimo, kao što i COVID radimo u konačnici, tako da ćemo, vjerujem, to dogovoriti sa primarnom zdravstvenom zaštitom i obiteljskom i pedijatrima. U svakom slučaju, svaki od ovih uzročnika se može i pojedinačno zatražiti. Znači, ako neko treba samo bordetelu, može tražiti samo bordetelu. Može je tražiti skupa sa respiratornim panelom, može skupa sa bakterijskim. Sve će to biti, znači, na našoj web stranici, a obavijestit ćemo i primarnu zdravstvenu zaštitu o onome što smo uveli. Ako epidemiološka služba već dugo vremena provodi redovna savjetovanja roditelja za cijepljenje njihove djece, najveći broj roditelja koji odbijaju ili odgađaju cijepljenje svoje djece, razlozi, to su strah od teških nuspojava cijepljenja. Neki roditelji imaju, bilo osobno, bilo u obiteljski, nekih loših iskustava. Međutim, najčešće ta iskustva nekih težih nuspojava nisu ispravno povezana kao posljedice cijepljenja ili cjepiva. A roditelji su blokirani tim strahom i nisu se dovoljno informirali niti kod svojih pedijatara, školskih doktora, obiteljskih ili kod nas epidemiologa. I zato molimo, evo, roditelje i upoznajemo i ponavljamo da mogu doći u našu službu, znači, a kad pedijatar zbog obima svog posla u ordinacijama, zbog liječenja bolesnih, nerijetko zbog zamjenjivanja ambulanti drugih kolega pa ne stignu provesti do kraja, znači, ovo duže objašnjavanje u vezi cijepljenja i nuspojava, znači, mogu uputiti, odnosno svaki roditelj može doći kod nas na epidemiologiju i može se više, šire i duže informirati o svemu onome što ga zanima i što mu nije jasno. Nažalost, to, moguće je da se to nedovoljno koristi i da iz tog razloga još uvijek, jer sva ova djeca u stvari koja nisu cijepljena, to su kroz više obitelji, znači imamo obiteljske epidemije, sva nisu cijepljena iz razloga ili većina što su roditelji blokirani nekim strahovima zbog nekih iskustava koja, ponavljam, najčešće ne moraju ili nisu uzročno-posljedično povezana s cijepljenjem. Moguće je i upravo iz tog razloga apeliramo na preventivu jer je to jedini spas u ovoj situaciji. Znači, cijepljenje, cijepljenje i cijepljenje. Znači, nama ovi slučajevi kroz 9. mjesec su nekako kapaju, rekli bi sporadično. Još nije se dogodilo da imamo epidemijsko širenje kroz vrtiće, kroz jaslice ili šire, ali evo, pojedinačni slučajevi se pojavljuju. I zato je važno da se djeca dovedu na cijepljenje. Dozvolite još, lošija nam situacija u procijepljenosti je protiv ospica. Pogotovo u našem gradu, mislim, bojim se reći koja je to vrijednost zaista za grad Split i za primu vakcinaciju, znači male djece, čak i za školsku djecu. Tako da, evo, pozivamo i molimo roditelje, jer ove bolesti nam zaista ne trebaju. Ni djeci, ni roditeljima, ni doktorima, ni zdravstvenom sustavu, jer to je ono što se može spriječiti. Spomenuli ste malo prije dva smrtna slučaja, ona od ranije. Dakle, pa sad točnu incidenciju vezano za to podatke te nemam, ali evo pojedinačne slučajeve, znam da je pobol kad se gledaju podaci na stranicama Europskog centra za kontrolu bolesti, pobol među dojenčadi prema prijavama je otprilike sličan u Europi i kod nas. Evo. Često se te bolesti ne prepoznaju, ne misli se na njih, ne napravi se dijagnostika, pa onda one ostanu skrivene kao i niz drugih. Zbog toga mi danas i govorimo jer smo epidemiološki uočili
i potvrdili slučajeve hripavca na području naše županije, a mi aktivno epidemiološka služba obrađuje kontakte i na taj način isto pomažemo da se situacija smiri, odnosno da se bolest dalje ne širi, dajemo lijekove koji su potrebni, znači držimo za sada cijelu situaciju pod kontrolom, nije to ništa alarmantno, ovo je više zbog tog zdravstvenog prosvjećivanja, da ljudi znaju, da znaju i oni u sustavu djelatnici, ali isto tako i roditelji i svi mi, ako nam netko kašlje dugo, ako je malo dijete, ako imamo obitelji necijepljenu djecu, javimo se u sustav, javimo se liječniku, pedijatru, javimo se obiteljskom liječniku, konzultirajmo se, ako treba otići na nekakvu dijagnostiku, sve to vrlo, vrlo jednostavno, vrlo brzo koristimo ono što nam suvremena medicina danas dopušta i omogućuje. Ali prije svega, evo ja bih samo se nadovezala, nema mikrofona, ali prije svega treba koristiti cijepljenje. I cijepi se protiv pertuzisa i morbila od 1950. neke godine. Prema tome, generacije su se cijepile. Sada su cijepiva takva da imaju puno manje antigena nego prije, odnosno manje izazivaju nus pojava. Tako da je jedini način zaštititi svoje dijete se cijepiti. I ne trebamo riskirati i dovoditi se u situaciju da nam dijete oboli i eventualno završi poslije sa lošim ishodima. Evo, to bi bila moja poruka. Prema jučerašnjim izvješćima od kolegice sa zaraznog odjela, jučer je bilo zadnje dijete koje je tamo pregledano i dokazane je hripavac. Znači od srpnja do sada 9 djece. Znači kroz 9. mjesec imamo 8 djece, kroz 9. Kroz 8. je bilo duplo više i tako kroz 7. sve od 6. mjeseca bilježimo oboljevanja. Kako je moguće ovako nismo procijepljenost ako je cijepimo uvjeti za upise u vrtiće u školu? To se i mi pitamo, zašto je tako niska procijepljenost, ali to vam je, ja mislim, i vezano i za naš socijalni aspekt, način života, mjesto življenja. Tak, kad će nam se pojaviti opet i morbile? Tako, ospice, ne bi bilo čudno da ako se unesu ospice, da nam imamo epidemiju ozbiljnijih razmjera. Pogotovo ako uđu u vrtić, u školu, tamo gdje je veliki broj neprocijepljene djece.